Ovdje imamo koprivu, nama jako poznatu, i nabrćemo mlade brške koprive. Oni koji imaju osjetljive ruke, neka obuku rukavice, da ih ne peče, znači pri branju koprive. Meni su malo ruke ogrubjele i toliko mi ne smeta. Možemo ih pripremati za razne načine. Kopriva kao dosljedan korov svima nama, međutim, ne znamo jednu stvar, da spada među najljekovitije biljke koje uopće čovjek pozna. Znači, možemo ju koristiti kao hranu, možemo ju koristiti kao lijek. Evo, još ćemo malo koprive.